Sastavim se danas ovdje u Krajodonjevoj, domaći mladost Krajodonji i prvoplasirana momčad prve županijske lige Zapad, nogometni klub Sutla iz Šenkovca. Glavni sudac ove utakmice je Goran Matić iz Zaprešića, njegove pomoćnici su Marko Ešegović također iz Zaprešića i Nikola Školjar iz Bistre. Delegat ove utakmice je gospodin Drago Boranić iz Kraja Donjega. Thank you.
Kjetića, Sutla je povela sa 1-0. Koga ti je golo pao? Pa pao ti je ovo, mamo i jebe. Ljubima Matija Šimpića, Kuka je pobjedila 2-0.